rok svim ljubiteljima čistog i svježeg zraka. Živjeti aktivno, odlaziti u prirodu uvijek je dobra ideja. Ali dečkima iz HGSS-a uvijek je draže kad imaju manje posla. Jel tlaka je? Tražiti vas, penjati se unaokolo. Zato poslušajte savjete koje će vam dati za izlet u prirodu i sretni oni, sretni vi. Bilo bi dobro da ste svjesni svoje fizičke spreme, jer ako niste baš u kondiciji, birajte bliže destinacije s manje napora. Postoji vrijeme za izlet i postoji vrijeme za sobne radosti. Ako vas pozovu na izlet, a vi znate da će biti loša prognoza, samo im recite ne može. Ostanite doma i pričekajte bolju vremensku prognozu. Morate znati da je u planinama osjećaj hladnoće zbog vjetra puno veći. Zato samo udobno i toplo. Spakirajte za svaki slučaj čarape, džemper ili trenirku. Već su i bake znali, čizma glavu čuva. Naravno, ne morate nositi čizme, ali ugodna, udobna, čvrsta i cipela koja amortizira, apsolutno je za preporučiti. Godišnje doba ne vrijedi kada idete na izlet u planine. Vrijeme se može za čas pogoršati, a bitno je da vam noga ostane suha i topla. Komarci i kukci kad vas vide sigurno pomisle, wow, kakav ubod. Zato se namažite sredstvom protiv insekata i, pogotovo ako idete u šumu, obavezno nosite duge nogavice i duge rukave. Svi mi volimo popit pivo, ali kad idete na izlet u prirodu, izbjegavajte alkohol. Trebate čuvati energiju, ostati prisebni i što najbolje, hidrirani. Zato uvijek morate sa sobom ponijeti dovoljno vode. I domaću i kvalitetnu hranu. Kad je otišao skupio drva? Ko zna, prije jedno 2 mjeseca. Prije nego što odlazite u prirodu, javite bližnjima i prijateljima, obitelji, kuda idete, koja vam je ruta i koliko planirate ostati. To je zato da ne dižu paniku prerano, odnosno ako upadnete u nevolju, da znaju gdje vas tražite. Važno je da ste uvijek u mogućnosti kontaktirati da bi u slučaju nevolje mogli potražiti pomoć. Malo kobasa na ražnju zvuči kao super ideja za izlet. E pa nije, najgora je to moguća ideja. Ovako malo žara može napraviti ogromnu katastrofu. I ne govorim samo materijalno, ono gore je potencijalno ljudske žrtve. Pogotovo u ljetne dane kad već sama vrelina suhog tla može proizvesti požar. Imate okuse zavičaja, uživajte u njima i zaboravite na grilanje u prirodi. I na kraju, dobro pogledajte, zapamtite i sejvajte sljedeće brojeve.